Pozdrav svima, ja sam Katarina i danas ću vam kroz ovaj interaktivni vlog pojasniti ulogu i važnost community managementa u odnosima s javnostima. Društveni mediji i odnosi s javnostima na neki se poseban način isprepliću već dugi niz godina, a vodeće društvene mreže poput Facebooka, Instagrama, LinkedIna i YouTubea promijenile su tijek kolanja informacija, dosege i načine utjecaja odnosa s javnostima gotovo neprimjetno. Procvatom društvenih mreža odnosi s javnostima stekli su nove mogućnosti komuniciranja prema ciljanim javnostima, pa danas predstavljaju nezaobilazan komunikacijski kanal pri uspostavi i izgradnji željene percepcije i imidža, zahvaljujući kojem ključne poruke do ciljanih skupina dopiru brže i izravnije. Svjesni potencijala, kao i njihove važnosti te uloge u učinkovitoj provedbi aktivnosti odnosa s javnostima, društvenim mrežama pristupamo strateški, upravljajući komunikacijom putem istih u željenom smjeru, istovremenim praćenjem želja, potreba i navika korisnika. 3 su ključna pravila kojima se vodimo prilikom upravljanja komunikacijom na društvenim mrežama. Neprestano praćenje svega što se na društvenim mrežama događa, aktivna participacija na društvenim mrežama, te animacija korisnika uz inovativne pristupe i ideje. Glumac Kevin Spacey, proslavljen u hit seriji House of Cards, prilikom snimanja istoimene serije iznio je srž community managementa. Dajte publici što hoće, kada hoće i kako hoće. Pametno prikupljanje povratnih informacija od korisnika i produktivno upravljanje sadržajem ono je na čemu svakodnevno radimo, neprestano prateći novosti i trendove na ovim platformama. Pritom, svakom klijentu pristupamo na drugačiji i u potpunosti individualan način, te gradimo priče koje u dijelu društvenih mreža stvaraju točku razlike. Kao vašem komunikacijskom savjetniku, cilj nam je kreirati kvalitetan i zanimljiv sadržaj na društvenim mrežama, a sve kako bismo otvorili potrebne prostore dvosmjerne komunikacije na društvenim mrežama. Za sva dodatna pitanja, vrlo rado vam stojimo na raspolaganju. Vaš IMC tim.